Danas odlučujemo o smjeru u kojem će naš grad ići u iduće 4, a možda i puno više godina. Pozivam građane da u što većem broju izađu na izbore i daju glas onome za koga misle da će najbolje voditi naš grad. Što se mene osobno tiče, ja sam vodio pozitivnu kampanju i predstavio konkretan program i nadam se da će moji sugrađani mu dati podršku. Kada se birališta zatvore, ne želim da pričamo o pobjednicima i poraženima, već da pričamo o jednoj novoj razvojnoj stranici našeg grada u kojoj će biti manje prepucavanja, a biti više dogovora i pozitivnih odluka.